Može. Ok, dobar dan ili dobro jutro svima. Drago mi je što vas vidim u ovolikom broju ovdje ispred gradske uprave danas. Naime, dugo vremena, a i onako nekakav je sukus gradonačelnika da opozicija ne radi, da je jako agresivna, da ne radi svoj posao dobro, da ne daje konstruktivne prijedloge. Ti konstruktivni prijedlozi su naravno uvijek rezervirani za njegovog koalicijskog partnera. Pa ponukan samom tom činjenicom, a i činjenicom da gradonačelnik praktički u zadnje dvije godine od proteklih izbora je ubacio, ja bih čak rekao ne u prvu brzinu nego u ler, onda sam mi u SDP-u, a i ja osobno, smo kako bi mu pomogli, onako ajmo reći izravno njemu, ali zapravo izravno građankama i građanima grada Šibenika, smislili da mu, ja ću mu svaki mjesec predavati na protokol jednostavne zadatke koje treba odraditi taj mjesec, i a koji će donijeti sigurno dobrobit ljudima u Šibeniku. Kako je sad to aktualno, a i kako smo čuli od njega u izjavama za razne nacionalne medije, prvi, danas mu predajem papir sa, na protokol sa dva zadatka za ovaj mjesec. Prvi je, a ponukan onim što je on rekao više puta za nacionalne medije prošli ili pretprošli tjedan, prvi mu je zadatak da sanira onu famoznu katransku jamu na području Tefa, jer kako on kaže, evo u 10 godina nije napravio po tom pitanju ništa, pa mislim da je to, a s obzirom na aktualnost i na važnost samog nekog budućeg projekta na tom području, iznimno bitno. Tada je rekao u medijima da je procjena nekakve sanacije, troška te sanacije 150.000 eura. Stvarno ne ulazim u to da li je to točno ili nije, ali pretpostavljam da on to dobro zna, pa ako je sanacija stvarno toliko košta, onda ga pozivam da to već napravi ovaj mjesec ili da napravi potrebne korake da se to u narednom razdoblju sanira. Druga stvar, odnosno druga točka koju ga praktički, ajmo reći, ne molim, ali tako je koncipiran ovaj naš zahtjev, iznimno pristojno i iznimno konstruktivno, je da napravi prve korake ka sanaciji smrada ili neugodnih mirisa koje se šire na području podsolarskog mandaline, brodarice